Iz Hrvatskog sabora u N1 studiju uživo stigla je moja gošća, saborska zastupnica Marija Selak Raspudić. Dobar dan, dobrodošla gospođa Raspudić. Dobar dan i pozdrav gledateljima. Čuli smo obrazloženje sada ministrice poljoprivrede. Slično je onom koje je dao ministar Bačić, pa i neki drugi dužnosnici vlade. Mogu li, smiju li, trebaju li dužnosnici razni komunicirati s narodom, čiji su predstavnici, na ovaj način na koji smo vidjeli ovim porukama? Možemo primijetiti da ministrica Vučković čini jednu vrlo neprimjerenu stvar, a to je da igra na emocije jer spominje trudnicu u visokom stupnju trudnoće. Naravno da takvoj ženi treba izaći u susret, međutim to se ne radi preko ministrice, nego se radi direktno u komunikaciji s onima koje je na čelu te tvrtke, odnosno legitimno putem natječaja i preraspodjele mjesta unutar samog sustava. A ovako igrati na emocije gdje ona ispada dobra u toj priči jer je ona pomogla trudnici, zaista je neprimjereno u ovakvoj situaciji gdje raspravljamo o trgovini utjecajem i moći. Mislite da se to krije u tim porukama ili se da iščitati trgovina moći i utjecajem? Mislim, pitam to zbog toga jer su svi HDZ-ovci koji su tome pričali dali naslutiti da se radi o bezazlenoj stvari zapravo, a premijer ide i korak dalje. On kaže da je to ne tema uopće da se s time iko bavi. Pa vidjeli smo da je to Branku Bačiću smiješno. Jedino što je smiješno na razini uvrnutog humora ili možda Monty Pythonovskog tipa je činjenica da je on postao ministar graditeljstva i da sada nudi najnoviji zakon o obnovi nakon što je sam suodgovoran za onaj prethodni zakon koji nije dobro završio. Dakle, to je jedino čemu se možemo smijati na razini tragikomedije. Vidi se ovdje jedno izrazito nepoštivanje građana Republike Hrvatske. Meni je čak i neugodno ukazivati na korupciju u HDZ-ovim redovima jer se mi ovdje svi možemo eventualno natjecati u našim verbalnim vještinama ko će to ljepše formulirati. A svima je bilo dobro poznato i prije ove afere o čemu se točno radi. Kamo sreće da je ovo najveći grijeh HDZ-a. Da nam je vratiti onu milijardu koja je otišla sinom, mi bismo daleko više profitirali. Ovo je tek jedna od afera u nizu dobro uhodanog sustava. Koliko je dobro uhodan, to najbolje vidimo iz činjenice da je dovoljno poslati ime. Dakle, u HDZ-u ne treba ni objašnjenje, niti uputa što učiniti. Dovoljno je poslati ime i svi znaju što s tim imenom učiniti. Taj sustav toliko dobro uhodan, mogu samo zaključiti da su svi oni za zatvor. Eto, jedino možda Marko Milić je mlađi, može u popravni dom. Mm-hmm. Zašto nitko nije reagirao, odnosno otvorio istragu ili proširio postojeće istrage, mislim tu na DORH i Europski ured tužitelja ili Ured europskog tužitelja, ako tu ima nešto unutra? Kao što vam je poznato, mi smo krenuli u prikupljanje potpisa da DORH dođe u Hrvatski sabor, pa ćemo vidjeti što će nam oni konkretno reći o cijelom ovom slučaju i zašto nisu reagirali. Nije prvi put da nisu reagirali. Što se tiče Europskog tužitelja, još ćemo vidjeti kako će se cijela ova afera odviti i još ima vremena da se i reagira i prema nekim drugim državnim dužnosnicima. Ne bih se iznenadila, kao što nismo očekivali prethodno, ili barem HDZ nije očekivao i tada mu je bilo smiješno da će to obuhvatiti aktualne ministre. Ipak se to na kraju dogodilo i oni su otišli. Ali nije ovdje samo pitanje ima li ovdje konkretne kaznenopravne odgovornosti, iako ako slušamo i pravne stručnjake u Hrvatskoj možemo primijetiti, recimo profesorica Đuđević, da su oni skloni tom tumačenju. Nego je pitanje i nekakve vjerodostojnosti i ugleda koji imate u društvu, pa i cjelokupne političke scene i njezine higijene. Dakle, ovo je nešto što se na neki način od HDZ-a i očekivalo, ali nešto što svakako nadamo se ne bi trebalo preživjeti sud građana Republike Hrvatske. Dobro, vi kažete tražit ćete da dođe Zlata Hrvoj Šipek u sabor, da vam objasni neke stvari. Istodobno se pokreće inicijativa za interpelacijom vlade, odnosno opozivom samog premijera, što još nije bilo u ovom mandatu. Je li MOST sklon tome da pristupi toj inicijativi ili ste već to napravili? Mi smo skloni tome da pristupimo svakoj inicijativi koja će dovesti do toga da se otvoreno u mjestu koje ima najveći legitimitet, a to je Hrvatski sabor, propituje djelovanje Andreja Plenkovića i njegove vlade. Dakle, svaka inicijativa koja ide na tom tragu je dobrodošla. Dobro, a kakvog to sve smisla ima i ima li smisla s obzirom na to da smo se nagledali tih interpelacija? Zadnja bila, mislim, prošli tjedan oko obnove. To bude nekad popodne, traje do neko doba. Tamo ne bude onda na kraju ni vas iz oporbe. Većina ili dobar dio ne pohađa te interpelacije. I sami ste sad rekli da se vi tu u oporbi natječete tko će verbalno ljepše se izraziti o čemu se ovdje radi. Upravo to Plenković i govori. On kaže oni nemaju ništa drugo nego evo izvlačete neke ne teme van i o njima pričaju. Natječu se ko će nešto više reći.
od društvenih aktera, mi smo nažalost često u javnom prostoru svedeni na društvene komentatore, što nije naša primarna uloga, niti bi trebala biti. Mi u klubu Mosta i u stranci Most smo fokusirani na budućnost i to smo pokazali jer smo i predstavili ovaj tjedan deklaraciju Mosta, njezina 4 stupa, a kasnije ćemo nastaviti s ostalima, da pokažemo kojim politikama možemo zamijeniti aktualnu vlast. Dakle, ovdje sigurno nije u pitanju samo kritika, niti bi ona trebala biti naš cilj. Međutim, moramo biti svjesni da ako je netko odgovoran za to da je kritika jedina politika u Republici Hrvatskoj, onda je to HDZ, gdje je danas postalo dovoljno ili presudno ne da se ima vlastiti program, što smo mi pokazivali ovaj tjedan, nego da se kaže evo mi ćemo prekinuti ovu koruptivnu mrežu. Dakle, to je jedini program danas koji vam treba u Republici Hrvatskoj jer je situacija toliko loša, a naravno da je za to odgovoran HDZ. Dobro. Gotovo da je izlišno pričati o nečemu drugome. Dobro, opet oni uzvraćaju da je netko imao nešto zapitati, da bi pitao, da su oni otvoreni i da ako ih tko pozove, bilo koga od tih ljudi, da će se oni spremni se odazvati. Kažu neki od njih, čini mi se, po onoj staroj neka institucija rade svoj posao. Kod njih je krivnja uvijek individualna dok ne ostane samo individua. A to će biti Andrej Plenković ako on neće biti na kraju zahvaćen i samim nekakvim kaznenim progonom. Podsjetit ću da ne postoji osoba za koju smo mislili da je više nedodirljiva od Sanadera. I na kraju je samo nestao iz političkog života i završio u sudnici. Znači, ono što se sada možda njima čini nemoguće, nekom drugom je već jasan znak propasti. Upravo taj osjećaj nedodirljivosti i odbijanje susreta sa stvarnosti, gdje oni možda čak i ne lažu, možda oni stvarno misle da u tome nema nikakvog problema, pokazuje da ste vi već jedan korak, ja bih rekla, do institucija koji će se baviti vama. Dakle, skloni ste kao i neki vaši kolege usporediti ovu situaciju sa situacijom u doba Ive Sanadera i samog Sanadera s Plenkovićem? Mislim da je jedino pristojno uspoređivati HDZ s njima samima. Što bi to značilo da onda HDZ se nije promijenio? Jer mi smo čuli više puta premijera kad su bile ove i one afere kako on je došao da mijenja HDZ i da se njemu ne može prišiti ništa što ima veze sa Sanaderom i s onima. Pa kako će se HDZ promijeniti? Gdje je bio Branko Bačić tada, a gdje je Branko Bačić sada? Pa uvijek su isti ljudi, cirkuliraju taj temeljni bazen unutar HDZ-a koji je operativan, a onda se povremeno izmjene i dođu neka nova lica kada dio tog bazena presuše, što se dogodilo aktualnom premijeru, pa je onda uveo i neka nova lica. Uskoro će ići prema jedva punoljetnima jer oni možda još nisu stigli počiniti kaznena djela u tom uhodanom sustavu u kojem, ponovit ću, dovoljno je reći ime da se zna što treba činiti. To je na razini nekakve bizarnosti mafijaških filmova, a nažalost naše političke stvarnosti. Spomenuli ste Mostovu deklaraciju, to znači i neki program za neke izbore. Znači li to da vi mislite da će ti izbori biti nešto prije nego što bi trebali biti tamo u srpnju 2024. Vjerujem da će izbori biti 2024. godine. Sad u kojem mjesecu, kako će se to iskalkulirati, ostaje otvoreno pitanje, ali i nije toliko bitno. Bitno je biti spreman. Andrej Plenković, prema svemu ovome što se trenutno događa, neće biti dovoljno hrabar da testira svoj legitimitet kod građana Republike Hrvatske ranije. Iako se osobno zalažem za taj scenarij, što prije to bolje, što se prije ta mreža raskine, to će nam svima biti bolje, tako da će on vjerojatno ziheraški čekati super izbornu godinu. Međutim, mi se spremamo za to i to je ono na što se trenutno treba fokusirati. U ovom natjecanju prema kritici HDZ-a koji je već sada prošlost, doista ne možemo puno dobiti, osim možda eto, neke plakete za naše verbalne vještine. Dobro, znači onda samo programi. Svima je sve jasno. Da samo programi, fokus na trenutne politike, fokus na zakone, na ono što treba mijenjati, na ono što mi možemo pružiti. Što se tiče HDZ-a i korupcije, ali doista u Republici Hrvatskoj svima je sve jasno. I bilo im je jasno i prije ove afere. Ova afera nam uopće nije trebala da bi mi odjednom se začudili, niti se itko začudio na time što se događa dok je HDZ na vlasti. To je svima dobro poznato. I podsjetit ću da nam je ona milijarda koja nestade iz INE, to nam je puno veći problem, a ovo je tek kap u nizu onoga što se događa s HDZ-om i na što zapravo i svi gubimo vrijeme i umjesto da smo politički akteri, postajemo politički komentatori. Kažete, Plenković će ziheraški čekati do kraja, neće riskirati da ide prije na izbore, ali analitičari kad gledaju ove rejtinge, gdje zadnji opet po krobarometru za HDZ preko 30%, a vi svi ostali zbrojeno
nešto pomalo. Kažu da mu je ovo idealno vrijeme jer on rating drži, tomu se ništa ne vidi, odnosno odbija se od njega kao da je od teflona, dok ste vi istodobno svi kao raspadnuta vojska. Da, mi smo uvijek kao raspadnuta vojska jer naime oporba ne postoji. Oporba nema niti jedan konstruktivni prijedlog. Evo recimo slučajno sam osoba koja je GONG dodijelio plaketu pola mandata za najviše obranjenih amandmana. Amandmani su konkretni prijedlozi alternativa ono što smatramo boljim rješenjima, ali se stalno ponavlja ta paradigma u javnom prostoru. Bilo to možda slučajno moglo biti povezano s činjenicom da su recimo jedni od ključnih društvenih analitičara također obuhvaćeni ovom aferom, pa upravo ti analitičari koji tvrde, ne treba generalizirati, ali jedan od njih sigurno, koji tvrdi da je Andrej Plenković nezamjenjiv. Za njegov džep možda i jest, jer netko drugi bi možda otvorio i prostor za neke druge PR tvrtke, a onda i dozvolio neovisne analitičare kada bi bio na čelu političke scene, tako reći, u Hrvatskoj. Dakle, ja bih uzela cum grano salis ono što analitičari govore, s obzirom da možemo vidjeti da postoji jedna premrežena struktura u Republici Hrvatskoj koja uključuje iz ove afere razvidno i analitičare koji onda održavaju takav HDZ na vlasti isključivo iz vlasta koristi. Osvrnimo se na kraju još na jednu temu, a to je pitanje izjava predsjednika Republike. Doduše danas na sastanku sa slovenskom predsjednicom je to bilo umiveno, recimo to tako, ili dosta bilo peglanja onih izjava o Kosovu početkom tjedna ili prije neki dan. Prije vi iz Mosta niste se baš izražavali negativno o njegovim izjavama do ove o Kosovu, kad su i Božo Petrov i Grmoja rekli da mu to ne treba i da neka se vrati na izvorne postavke. Jeste li spremni reći ono što se kaže popu Bob Milanoviću Milanović? Osobno sam uvijek govorila Milanoviću Milanović, Plenkoviću Plenković, pa i prozivala i jednog i drugog u javnom prostoru kada sam smatrala da za time ima potrebe. Dakle, tu se ne radi ni o kakvom manjku kritike. Radi se o tome da se kritizira kada je to potrebno. Ne postoji nikakva posebna veza između nas i Milanovića, kao što ne postoji nikakva veza između nas i Andreja Plenkovića. Što se tiče izjava Zorana Milanovića, evo nas opet u ulozi društvenih komentatora umjesto aktera. Bilo bi korisno govoriti o tome što mi mislimo. Kosovo doduše nije trenutna tema, nego je nametnuto u javnom prostoru. Dobro, vi ste narodna zastupnica, Važno je reći sljedeće. Dakle, doveli smo Ukrajinu, zemlju koja je u teškoj situaciji, još nezavidniju situaciju, jer koristimo aktualni rat u Ukrajini za dnevno političke obračune. U tome prednjači premijer koji je odlučio to sve upregnuti u vlastiti briselski interes i svakoga u Republici Hrvatskoj tko nije na njegovoj liniji, ne na pravoj liniji ili na liniji Ukrajine, nego na njegovoj liniji zvati proruskim političarem. I onda se stalno vrtimo u tom nekom začaranom krugu gdje smo nekada imali antivaksere, sada imamo rusofile, a zapravo pozadinski, i zbog toga ne želim sudjelovati u takvoj raspravi u ovoj situaciji, mi najviše štetimo samoj Ukrajini jer se stvara verzija kod građana Republike Hrvatske prema pomoći Hrvatskoj Ukrajini, koja doista jest u teškoj situaciji zato što se aktualna vlast uopće ne bavi problemima koje imaju građani Republike Hrvatske, nego isključivo fokusirana na vanjsku politiku, ali čak ni na nju, nego prije svega na ono što je ta politika može donijeti u smislu vlastitih karijernih pomaka. I to se događa s Ukrajinom. Sada je to postalo nekako prvorazredno moralno pitanje, čisto da bi se političku konkurenciju ili kritiku nazvalo proruskim agitatorima. Mene takva retorika niti najmanje ne interesira. Trebamo se fokusirati na ono što se događa u Republici Hrvatskoj, na naše probleme, a Ukrajini u svakom slučaju pomoći koliko god možemo. Dobro, hvala vam gospođo Selak Raspudić. Hvala i vama i pozdrav svim gledateljima.